Hvala gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani predstavnici ministarstva, poštovane kolegice i kolege. Kao što je i navedeno u iskazu procjena učinaka propisa koje se morao prethodno provesti prije samog kretanja u izradu prijedloga ovoga zakona, ishodi nacrta Zakona o strukovnom obrazovanju doprinijet će smanjenju raskoraka između ponude radne snage i potražnje za vještinama na tržištu rada, povećat će se kvaliteta učenja temeljenog na radu u radnom procesu i u školskoj ustanovi, uspostavit će se mehanizmi i kriteriji za poticanje polaznika za odabir tržišno opravdanih kvalifikacija i kroz instrumente Hrvatskog kvalifikacijskog okvira osigurat će se kvaliteta ishoda učenja temeljenog na radu. I protiv toga, vjerujem, nitko u ovoj sabornici nema ništa protiv. Međutim, mi danas raspravljamo o tome hoće li zaista ovako predloženo rješenje ispuniti svoj zadani cilj. Ovdje smo se pozvali na program Vlade od 2020. do 2024. godine, ali i na Nacionalni plan oporavka i otpornosti od 2021. do 2026. godine u mjeri, odnosno u poglavlju 3 obrazovanje, znanost i istraživanje. Ja samo podsjećam da je ishodište svega ovoga naša strategija znanosti, obrazovanja i tehnologije usvojena bez glasa protiv u Hrvatskom saboru 2013. godine, koja je već tada vrlo jasno trasirala u kom pravcu treba se razvijati sve razine sustava obrazovanja, pa i strukovno obrazovanje. Tako da ovo učenje temeljeno na radu nije nikakva novina, ali meni je žao što smo od 2013. do danas izgubili puno i previše dragocjenog vremena. A kada vidim da se kroz ovaj zakon još namjerava izgubiti godinu dana, jer su donošenje 4 ili 5 provedbenih, odnosno podzakonskih akata koji proizlazi iz samog zakona, jedan je rok, čini mi se, rok donošenja do 90 dana, ostali su do godinu dana, onda sam poprilično tužna. Mislim da treba raditi brzo i tu se slažem s kolegom Ostojićem, ali pritom treba poštivati zakone i zato sam apostrofirala i u svojoj replici da ste zaobišli zapravo proceduru kako ona trebala biti i kako je to na kraju krajeva nismo mi tako iz prsta isisali da to tako treba izgledati, nego je to naprosto tako propisao zakon. Ustavni sud je rušio i mnogo manje podzakonske akte tipa pravilnike ako nisu bili na savjetovanju u određenom vremenu koje je propisano kao nekakav instruktivni rok, a kamoli za ovako nekakve ozbiljne stvari. No, hajmo na meritum. Podržavam potpuno povezivanje s HKO-om, odnosno izmjene i dopune ovog zakona, potrebno je da bi se završio proces usklađivanja sustava strukovnog obrazovanja i osposobljavanja s izmjenama Zakona o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru na način da se obvežemo na neki način povezati strukovne kurikulume i Hrvatski kvalifikacijski okvir kroz standard zanimanja kao ključni element povezanosti kurikuluma s potrebama tržišta rada. Podržavamo jednako tako i namjeru da se unaprijedi sustav osiguravanja kvalitete kroz izmjene i dopune ovoga zakona. Jednako tako da se jasnije propišu obveze poslodavaca, ali i mentora koji na neki način spadaju i u obveze poslodavaca kod učenja temeljenog na radu. Jednako tako da se i osigura nekakav kontrolni mehanizam koji nije nadzor u smislu odgojno-obrazovnog nadzora, nego naprosto stručnog nadzora. Jednako tako podržavamo i namjeru da se Hrvatska počne ozbiljno baviti upravljanjem ljudskim potencijalima, pa i kroz ozbiljno i sustavno kreiranje upisnih politika. Međutim, nisam sigurna da ćemo to uspjeti na ovakav način. Vi ste propisali da se osnivači koji zapravo donose u konzultaciji sa školama planove upisa za svoje županije, obuhvaćajući pritom sve strukovne škole, da bi se trebale zapravo konzultirati, odnosno uvažavati kroz zakonsku obvezu sada preporuke Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Ali koje su to sankcije kojima oni podliježu, što ministarstvo može i što će učiniti ukoliko neke to ne budu učinile, jer znamo kod donošenja mreže škola i programa da to ima nekih problema, da to nije baš samo tako jednostavno.
I što je to drugačije u odnosu na dosadašnju, recimo, odluku, ne odluku o upisu, nego recimo u 2021. godini planiranje upisa učenika u prvi razred srednje škole svim osnivačima otišlo je da moraju planirati upise temeljeći se na brojnim propisima, između ostalog tu sad naglašavamo važnicu za ovaj zakon, članak 22 Zakona o odgoju i obrazovanju, to o čemu sam govorila, nije ovaj zakon o strukovnom jedini koji propisuje način upisa, članak 20, 22 Zakona o strukovnom obrazovanju, na to sad utječemo, članak 53 stavak 3 Zakona o obrtu, ali i temeljem odluke o donošenju mreže osnovnih i srednjih škola i programa, temeljem potreba tržišta rada u lokalnoj, na lokalnoj, regionalnoj i nacionalnoj razini, temeljem broja potrebnih slobodnih naučničkih mjesta za izvođenje praktične nastave i vježbi kod JMO-a, temeljem broja slobodnih mjesta za izvođenje učenja temeljenog na radu u gospodarskim subjektima, kada govorimo o ovoj drugoj razini, neovezanim obrtima, sukladno preporukama za obrazovnu upisnu politiku i politiku stipendiranja u 2021. godini. I znači sve je to moralo biti obuhvaćeno i prošle godine, i tako se trebaju kreirati upisne politike. Međutim, to nitko, doprostite na izrazu, nije šljivio 5%. Što je to? Koje su to sankcije? Koji je to put? Kako ćemo mi utjecati na to da sada osnivači zaista moraju ne samo uvažavati preporuke Zavoda za zapošljavanje, nego ono što su trebali činiti cijelo vrijeme, planirati upisnu politiku unaprijed, u skladu s razvojnim programima svojih županija, ako hoćete regija, u skladu sa gospodarskim subjektima, obrtnicima i tako dalje. To je na neki način već se podrazumijevalo. Zanima me samo konkretan odgovor, kako mislite, ja to snažno podržavam, ali koji je put ka tome, jer sam se i sama našla u situaciji da sam nešto htjela, a to nisam mogla provesti, niti sam mogla nekome reći ne, vi nećete upisati jedan razred puškara jer naprosto to nama više ne treba. Vi ste rekli dobro uvodno, sustav strukovnog obrazovanja je skup, preskup. Bio bi preskup i za jednu Švicarsku, kada svjesno godinama, čuvajući mir u zbornicama i radna mjesta u školama postojeća, mi svjesno upisujemo u programe učenike za koje znamo da ih šaljemo na Zavod za zapošljavanje. S jedne strane, to ne može sebi priuštiti ni jedna Švicarska. A s druge strane, i ako su potrebni tržištu rada, tu imamo ovaj problem da je naprosto obrazovni sustav i tržište rada ne razgovaraju. I ono što mi proizvedemo, iako je ružno govoriti o učenicima kao proizvodu, ali nisam to htjela reći na takav način, ali ono za što ih mi osposobimo po izlasku iz sustava srednjoškolskog obrazovanja nije ono što, niti čime oni mogu biti zadovoljni na nekom radnom mjestu, niti što poslodavci trebaju. I u tom smislu podržavam namjeru i nakanu da se ide u tom pravcu, jer je ovo zapravo jako skupo, neodrživo i poprilično frustrirajuće za te mlade ljude, kada nakon obrazovanja zapravo završe na Zavodu za zapošljavanje. Ono što također mislim da treba malo vidjeti na koji način, pošto dajemo jako puno uvjeta, obaveza poslodavcima, postrožavamo na neki način kriterije, što apsolutno podržavam, jer nije u redu da ta mjesta gdje učimo na radu ili se naukujemo budu mjesta gdje će se ta djeca, zapravo neće ništa naučiti, gdje će ih se tretirati kao jeftinu ili besplatnu pomoćnu radnu snagu, gdje neće biti plaćena za to, gdje će učiti za kuhara, zapravo će služiti samo da peru one, ono najgore posuđe, ništa neće naučiti o tom, a takvih slučajeva je bilo. Na koji način zaštititi i tu djecu, ali i na koji način potaknuti poslodavce da po ovim uređenim strogim uvjetima, gdje se od njih jako puno očekuje, da ih dobijemo za sebe i da ih potaknemo. Jesu li to nekakve nove financijska davanja, odnosno nagrade, jesu li to porezne olakšice? Treba razmisliti malo o tome. I drugo, o čemu treba razmisliti, očito ova orijentacija koju provodi Hrvatski zavod za zapošljavanje u srednjoškolskom sustavu nije dobra. I treba vidjeti na koji način promovirati, popularizirati strukovna odnosno neke pojedine strukovne programe, posebno one deficitarne, već kod učenika osmih škola, kako bismo i njima i njihovim roditeljima objasnili da je to ulaganje u takvu vrstu obrazovanja isplativo, jer je bit će traženo i toj mladoj osobi će pružiti na neki način
životnu, financijsku sigurnost, ali i osobnu zadovoljštinu što će možda dati svoj nekakav doprinos društvu, a sutra se možda i dodatno naravno obrazovati. Evo, to su nekakve naše sugestije u ime kluba. Hvala. Iako načelno podržavamo namjeru zakona. Hvala lijepa.